Želim i zahtijevam drugi put da imamo na stolu vodu sa javne špine koja je nedavno otvorena, hvala, i da tu vodu imamo mi vijećnici na stolu. Nama ne treba voda, ni Jana, ni Radenska, ni ne znam koja, ni Vitel. Nama je najbolja naša voda iz Kožljaka. Evo, imam pitanje za gradonačelnika. Gdje je i kada je nestao javni put u Maslinici? Naime, 1593. godine su naši preci i bili vlasnici maslinika u Rapcu i te godine, dakle pred 400 i više godina, je bilo sve administrativno sređeno, zapisano itd. 1821. kod franciskanskog katastra je sve u redu, sad ste mi uzeli 10 sekundi. 1821. godine je katastarski to bilo sve potvrđeno, put je bio ucrtan i pitam gradonačelnika gdje je nestao taj put. Naime, za takve odluke koje nam brišu puteve su krivi i gradonačelnici i gradska vijeća i da ne kažem određene osobe u gradu Labinu koje nam naprave takvu zbrku, a tu zbrku imamo i dan danas sa javnim putevima. Evo, nedavni je primjer put koji je na Katurama vlasnika Đanija Milevoja, ima primjer kod svoje kuće itd. Nadam se da će današnja rasprava u prostornim planovima, izmjenama i dopunama, da će poboljšati situaciju i da nećemo olako mi vijećnici prihvatiti neke odluke dok nam nisu potpuno jasne. Drugo, imam još jedno pitanje. Molim gradonačelnika grada Labina da mi odgovori na pitanje kakav je vaš stav na činjenicu da je HEP objavio natječaj vezano za odabir tehnologije o korištenju biomase i otpada u pogonu termoelektrane. Što ćete po tom pitanju poduzeti? HEP je objavio natječaj za odabir najboljih tehnologija za korištenje biomase i otpada u termoelektrani. Mislim da je to nastavak suludih i pogubnih ideja za Labinštinu uz Holcim koji u svoj pogon između ostalog spaljuje i otpad. Ne treba nam još i spalionica otpada u Plominu. Labinština je platila danak prljavim industrijama, puno je naših sugrađana umrlo od karcinoma, termoelektrane su pokopale dosta naših ljudi i moramo reći svi skupa dosta. Hvala. Sigurno je malo kompleksan za odgovoriti, ali ja bih probao odgovoriti na ovaj način. Svjedoci smo toga da je povijest počela davno puno prije nas i da je nekada sve to skupa gledalo puno i bitno drugačije nego danas. Nakon svih ovih podataka iz daleke prošlosti, ipak će se vratiti na nešto bližu prošlost, a to su godine 90-ih, nažalost, i godine pretvorbe društvenog za koje su govorili da je ničije, pa na kraju smo shvatili da koliko god je bilo ničije je bilo naše, a danas praktički svega toga skupa upravlja, većinom toga upravlja neko drugi, neko vanjski, ali sve je to napravljeno zakonima ove države, nažalost, i sve je to napravljeno na način da se malo pitalo ljudi. U Maslinici konkretno radi se o tome, da ne govorimo sad o privatizaciji poduzeća, pričat ćemo samo o putu jer je bilo pitanje dosta konkretno. Grad Labin je nedavno, mislim da je to bila posljednja sjednica prošlog saziva gradskog vijeća, donio odluku o nerazvrstanim cestama, jednu od odluka gdje smo na taj popis stavili i jednu cestu za koju želimo da postane nerazvrstana i na taj način bi, ukoliko uspijemo u toj borbi, ja vjerujem da ćemo dobiti podršku gradskog vijeća, uspjeli bi se izboriti za prilaz pomorskom dobru. Znači, intencija grada Labina je da tu kombinaciju vlasništva koja danas nažalost tamo postoji od javnog dobra
privatnog, odnosno vlasništvo Maslenic d.o.o. i vlasništvo Republike Hrvatske, jer grad Labin nije danas vlasnik ničega od toga, to moramo naglasiti i ne može upravljati danas time, ali odlukom koje je ovo gradsko vijeće donijelo prije nekoliko mjeseci, grad Labin je poslao jednu poruku i definirao jedan smjer gdje ćemo sve napraviti legalnim putem, znamo da će to potrajati i ja se nadam da ćemo na kraju pobijediti, da pomalo vratimo jedan ovako gordijski čvor na početak i da probamo vratiti građanima grada Labina da upravljaju sa prometnicom koja je veza između ulaska u kamp, da se tako jednostavno izrazim, prema moru, prema dizalici. Koliko će to trajati, kako će to sve skupa ići, ovisi o puno faktora, ali bitno je da je to intencija grada, vjerujem da će nas građani podržati kao i gradsko vijeće, jako je vezano za Zakon o turističkom zemljištu koji donosi hrvatska Vlada i kako se sve to bude dešavalo, mi ćemo paralelno s time vršiti sve potrebne aktivnosti. Ja sam uvjeren da će trajati, ali sam uvjeren da će, ako ne ovaj saziv, neki drugi saziv, biti sve do toga da se ta cesta vrati gradu Labinu. Što se tiče ovog drugog pitanja, evo, upravo poput vas, nažalost, ja sam saznao iz novina za tu javnu nabavu i mogu samo reći da stav grada, odnosno moj stav, pitali ste moj osobni stav, kao gradonačelnika će biti sigurno da ćemo biti protiv toga da se u Plominu, znamo da elektrana nije na području grada, ali na području Labinštine, ja se nadam u koordinaciji sa svim ostalim sudionicima svi skupa izborimo da se ne desi spalionica otpada, iako moram priznati da po svemu ovom što sam pročitao, oni su išli na tu nabavu na način da se korištenje otpada smatra kao korištenje energenta i zato su uspjeli provući sve to skupa. Međutim, iz navedenog se spominje da bi se spaljivao otpad iz pojedinih županijskih centara. Ja sam uvjeren da će i grad, ali ne samo grad i ostale općine Labinštine, nego i županija biti protiv toga i da nećemo dozvoliti da se otpad iz Kaštijuna spalja u Plominu. Evo, to je, pitali ste me moj osobni stav, ja sam vam iznio moj osobni stav.